Drugo, htio bi prvo čestitati svim ženama Dan žena. Borba za dostojanstvo svake žene sigurno i dalje traje. Pitanje kako to netko shvaća, sigurno nije rješenje da imamo sve više pobačaja i da pobačaj bude dostupniji nego ikad, da liječnici, da se njima ukine priziv savjesti, to sigurno nije način da se pomogne ženama. Međutim, upozorit ću na još jednu štetnu ideologiju, dakle tu transrodnu ideologiju koja se nameće sad Hrvatskoj. Dakle, morate znati da u mnogim zemljama ženski sport je već ugrožen kao pojava, dakle muškarci smiju, samo se deklariraju kao žene i natječu se protiv djevojaka, rugaju se, to je sve dozvoljeno u mainstream medijima, svi šute o tome. Dakle, pitanje što je žena uopće, ili možemo to definirati prije nego što ih čestitamo, postavlja se pitanje da li znamo što je žena. I u tom smislu htio bih podsjetiti da moj zakonski prijedlog koji se tiče državnih matica i način kako sada je moguće u Hrvatskoj tražiti novu osobnu iskaznicu koja odudara od recimo podataka iz rodnog lista, dakle osoba može tražiti drugačiju osobnu iskaznicu na bazi takozvane promjene spola. Dakle, promjena spola kao sintagma ne postoji, dakle to je nemoguće. Mi smo definirani od začeća, svako ljudsko biće sa kromozomnim parom XX ili XY, nemoguće je promijeniti svaku stanicu u ljudskoj osobi. Dakle, radi se o jednom nonsensu koji se nameće i pogotovo ugrožava mlade, našu djecu. Dakle, moje mišljenje je da svaki psiholog i takozvani stručnjak koji se zalaže za takvu terapiju zapravo čini veliku štetu djetetu. Neke transrodne klinike se već zatvaraju u svijetu. Najpoznatiji slučaj je Tavistock u Engleskoj. Zatvorili su kliniku zbog broja tužbi protiv te klinike od strane žrtava, dakle maloljetne djece koji su stradali u takozvanoj transrodnoj terapiji. Dakle, Domovinski pokret će istaknuti ovu temu svakako u kampanji, pogotovo radi zaštite naše djece.